Da, nisila za knjizu, ovaj, preovačku gredu sa vrha Pazuje, Karevačkim dolovima. Znači ovdje, ovaj kameni kuloar. Jako, jako težak teren. Opasan teren za spust. Dosta kamena vire kao noževi, kao strče, kao na nju nema kida meso ko samuraj. Sila da ga sa vrha Pazuje, Srevovačke grede. Oh, ja čekam, sad otvori pogled na kuloar. Ovdje je dosta izvjedena markacija, ne znam da li ovdje državu je Kotorani ili mi, sad se novo mislim prije Kotorani, dosta izvjedena markacija. Pogotovo onim mjestima koja je markacija izložena sunčevim zracima. Sve to zavisi kvaliteta boje. Evo ovaj najopasniji, znači ova travuljina, to se čovjek kliza ako na rošu. Vidimo malo ovaj padine Revačke grede, ovaj kamenjar. Ovo je na Revačke, znači dolovo.